Dakle, raspravljali smo o izmjenama Zakona o lokalnoj samoupravi i nekim još odredbama oko koje postoje različita mišljenja, a najviše se iskristalizirao slučaj kada se ne donese proračun, što treba napraviti i koje su odgovornosti predstavničkog, koje je izvršnog tijela. To je još jedina, recimo to tako, veća stvar koja je ostala da se raspravi. Koji je vaš stav oko toga, kako se zove riječ? Pa ono što je vlada predložila je na tragu obostrane odgovornosti, a da li se ta obostrana odgovornost može nekim drugim mehanizmima utvrditi, to ćemo još vidjeti na čitanje. Istaknuli ste one dvije točke koje neće biti uvrštene u zakon, između ostalog tu su i otvorene liste, možete malo to pojasniti o čemu je riječ? Pa radi se o tome da bi to bila velika intervencija u izborni sustav godinu dana prije izbora. To ne bi bilo dobro ni za parlamentarnu praksu, ni za politički život u Hrvatskoj, ali za sljedeće lokalne izbore će imati dovoljno vremena da se o tome razmisli, da građani imaju veći utjecaj na sastav predstavničkog tijela. Želio bih reći da su otvorene liste već prisutne u Hrvatskoj i da će se prvi put primijeniti na izborima za Europski parlament. Hoćete za parlamentarne izbore? O tome još nismo otvorili razgovor o izborima zastupnika u Hrvatski sabor. Ja sam nekoliko puta najavljivao da ćemo o tom zakonu i o tom sustavu krenuti razgovarati u drugoj polovici sljedeće godine. Najviše što se tiče korekcije granica izbornih jedinica temeljem je izvješća Ustavnog suda. Pretpostavljam referendum za opoziv? Što se tiče referenduma za opoziv temeljem parlamentarne rasprave, predložit ćemo da se promijene odredbe koje se tiču potrebnog broja glasova za opoziv na način da se više ne stavlja cenzus na broj izašlih, koji je bio 50%, nego na broj onih koji su glasali za opoziv i naš prijedlog bi da to bude 1/3 od ukupnog broja birača. Pretpostavljam da niste razgovarali o ukidanju broja županija, ali imate li u planu do kraja mandata nešto napraviti po tom pitanju? Vlada je formirala vijeće za decentralizaciju i koji bi se bavili tim dijelom, na čijem je čelu potpredsjednik Vlade Mimica, pa mislim da nisam baš u ovom trenutku ovlašten o tome davati detaljnije odgovore. No, mislite li da bi trebalo smanjiti broj? Pa mi smo najavili široku raspravu o tome i može se o tome raspraviti. Kako će biti konačno rješenje treba vidjeti, a svoj osobni stav nažalost ne mogu iznositi jer onda to više nije moj osobni stav, nego to je stav ministra. Na tome što se suzdržati ovog puta od toga. Možete reći nešto o tom balansu moći između izabranih čelnika i predstavničkih tijela? Koji je pametno najveći trenutno izazov? Dakle, moje mišljenje i mišljenje vlade je da je do sada taj balans bio malo više u korist izvršne vlasti i da smo ga ovim, u korist gradonačelnika i načelnika u odnosu na vijeće, i da smo ga ovim mehanizmom mogućnosti da vijeće izazove izbore za gradonačelnika ili provjeru legitimiteta gradonačelnika, načelnika i župana doveli prema sredini. Međutim, također u ovome dijelu funkcioniranja lokalne samouprave neke ovlasti koje su sasvim sigurno dio izvršne vlasti smo predložili da budu dio izvršne vlasti, a ne skupštine kao što je do sada, i mislimo da će na taj način jedinica lakše funkcionirati. Naravno, uvijek ukoliko su politički prijepori u pitanju, tu može biti malo iracionalnih strasti na lokalnoj razini, najbolje je to riješiti izborima, a onda će građani odlučiti koji je u pravu od tih suprotstavljenih političkih opcija. Na današnjem sastanku ministar i župani su definirali razmišljanja svoja, stavove oko glavnih točaka izmjena zakona o regionalnoj samoupravi i zakona o izborima za lokalnu samoupravu i definirali nekoliko stvari. Nakon naših primjedbi i rane koje smo slali, neke stvari su korigirane, ono što je ostalo prijeporno, podržavamo da čelnici na opoziv idu sa prijedlogom 33% na referendumu, ako je 33% od onih ukupnih glasača. To prihvaćamo i mislimo da može biti kao korektiv i kontrola na neki način. Ali ne prihvaćamo da oni koji su birali, to su građani, čelnike izvršne vlasti, oni ih jedino mogu smijeniti. Da postoji problematika između čelnika i skupština općinskih vijeća i gradskih vijeća, to stoji. Međutim, da se taj neki korektiv može učiniti, na drugi način smatramo da je moguće. I odgovornost izvršnih tijela, kao župana, gradonačelnika, načelnika,
preuzimanjem, imenovanjem čelnika u trgovačka poduzeća. Mislimo da to nije potrebno nama, ali na naše prijedloge ipak smatramo da skupštine trebaju biti te koji će to učivati i prihvaćati prijedloge župana. Možete reći nešto o spuštenju čelnika u slučaju ako skupštine svoj proračun? Koji je vaš stav kao predsjednik Hrvatske zajednice? Naš stav je inače svih župana da to nije dobro, jer smo i kao čelnici izabrani sa svojim nekakvim programom. Birači su nas birali na osnovu naših programa. Ako predlažemo proračun prema zakonu definiranom, smatramo da treba i provoditi na taj način. Sad, te neke korektive i kontrole nekakve prihvaćamo da se mogu uvesti, međutim, to je na neki način nagrizanje direktnih izbora i onda ako se taj dio dovede u pitanje, onda smatramo da možda bolje ići prema pravcu da skupština bira čelnika, da smo gradski vijeće. Kako ste zadovoljni vašom ulogom do sada za ove zakone? Da li se moglo vas više pitati o tim prijedlozima, da li se moglo više uključiti, da li apelirate da li se više uključuje u budućnosti? Pa dobro, mislim da je rasprava dana, mi smo mišljenja davali, ministar je ministarstvo stizalo predlozi, mi smo davali svoje mišljenja i mogu reći da s nekim ministarstvima surađujemo dobro, s nekima malo lošije, ali kroz jedne otvorene razgovore, pa kad je u pitanju, pitali ste ovdje ukidanju županije, pa nije problem u tome da nešto ukidate. Ako se radi o novom teritorijalnom ustrojstvu, onda to treba raspraviti kvalitetno, koje javne poslove obavlja, odakle se ti poslovi financiraju i onda možemo šalati i crtati karte da li regije županije ili više županije zajedno. To je pristup i na neki način i prijedlog i naš je bio i ministru o tim stvarima otvoreno raspravljamo, jer vjerojatno kada se budu županije stvarale, niko od nas neće biti župan i na taj način teritorijalno ustrojstvo novo, ali želimo svojim iskustvom pomoći i vladi i ministarstvima i napravimo jedno rješenje i iskustvenih razloga možemo da svoj doprinos. Treba li župani u Sabor? To je bilo pitanje. Mi smatramo da i gradonačelnici i župani trebaju obavljati svoj posao kvalitetno. Dva posla se ne mogu kvalitetno obavljati, ali smo zato da se i župani i gradonačelnici stavljaju isti položaj. Ako mogu jedni, onda trebaju ići i župani.